Ljudska ljubav je samo ljudska, ima svoje granice. Svaki puta kada zatvorite oči, sjetite se, tu je izvor. Taj životni put gdje se ne morate bojati jedno za drugo, gdje se ne morate ustručavati, reći volim te, gdje ne morate biti bojazni hoće li me drugi ljubiti, jer vi ćete moći ljubiti. Došli ste u ovaj crkveni dom da pred služiteljem crkve i pred ovom zajednicom vaših prijatelja, roditelja, kumova, vjernika, Gospodin zapečati svetim pečatom vašu želju da se obite ženimo. Domagoj i Kristina, jeste li ovamo došli bez prisile da slobodno i posve svjesno sklopite ženimo? Jesam. Jesi li spremni u braku za čitavog svoga života jedno drugo ljubiti i poštovati? Jesam. Jesi li spremni s ljubavlju od Boga primiti djecu i odgajati ih po zakonu Krista i njegove crkve? Jesam. Na ome li ste sklopili svijet i ženitbeni savez, te pružite jednom drugom desnu ruku, te pred Bogom i njegovom crkvom izrazite svoju privolu. Ja, Domagoj, uzimam tebe, Kristina, za svoju suprugu i obećavam ti vjernost u dobru i zlu, u zdravlju i bolesti i da ću te ljubiti i poštovati u sve dane života svoga. Ja, Kristina, uzimam tebe, Domagoj, za svoga supruga i obećavam ti vjernost u dobru i zlu, u zdravlju i bolesti i da ću te ljubiti i poštovati u sve dane života svoga. Kristina, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i moje vjernosti u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Domagoj, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i moje vjernosti u ime Oca i Sina i Duha Svetoga.